Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj vam donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovoga tjedna. Evo što izdvajamo. Vlada Republike Hrvatske održala sjednicu u Hvaru. U fokusu bio nacrt novog zakona o otocima. U Splitskoj Spaladium areni održano do sada najuspješnije izdanje sajma Sasso. Zračna luka Split dočekala je svog 3 milijuntog putnika. Nacrt novog zakona o otocima, ulaganja u njihovu komunalnu infrastrukturu, izvješće o turističkoj sezoni i nacrt zakona o turističkim zajednicama bile su središnje teme vladine sjednice koja se održala ovoga petka u gradu Hvaru. Jutro se u gradu Hvaru održala 121. sjednica Hrvatske vlade, na kojoj su dvije glavne teme bile razvoj turizma i turističke sezone te razvoj hrvatskih otoka. Predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković na samom početku sjednice je podsjetio da je vlada na sjednici u srpnju ove godine donijela prijedlog zakona o otocima. Kazao je da nakon više od 20 godina idemo sa sveobuhvatnim rješenjem, zakonskim rješenjem koja mora bitno unaprijediti kvalitetu života svih ljudi koji tijekom cijele godine žive na hrvatskim otocima, da treba unaprijediti bolju povezanost, kvalitetnije gospodarstvo, bolje usluge, razvrstavanje otoka, cesta i svega onoga što je uistinu potrebno da bi podignulo kvalitetu života na otocima. Imamo izjavu ministra uprave Lovre Kuščevića, pa najbolje da pogledamo što nam je on kazao. Pa ja mogu istaknuti da će u drugom čitanju ići zakon o otocima. Mogu istaknuti nekoliko desetaka projekata koji su vrijedni nekoliko stotina milijuna kuna, a kojima je za cilj evo podići standard na hrvatskim otocima, izgradnja infrastrukture, kao što sam rekao, da bismo izjednačili taj standard i na otocima i na kopnu. Veliki niz konkretnih projekata po određenim jedinicama lokalne samouprave na našim hrvatskim otocima od juga do sjevera. Međutim, donijet će se nekoliko generalnih zaključaka upravo na ovo što ste kazali, a to je da posebnu pozornost Vlada Republike Hrvatske i sve državne firme koje se bave sa infrastrukturnim projektima, dakle Hrvatske ceste, HEP, Hrvatske vode, imaju za dužnost posebnu pozornost obratiti upravo na razvoj infrastrukture. Dakle, tu je vodoopskrba, tu je odvodnja, cestogradnja, elektroopskrba. Evo, jedan veliki dan za hrvatske otoke i puno dobrih odluka. Osim ove jako bitne teme, a to je razvoj hrvatskih otoka, danas je na sjednici vlade bila jako bitna tema razvoj hrvatskog turizma. Zbog toga su izglasana tri nacrta prijedloga jako bitna zakona o turizmu. Riječ je o zakonu o turističkim zajednicama i promicanju hrvatskog turizma, zakona o turističkoj pristojbi i zakona o članarinama u turističkim zajednicama. Ministar turizma Gari Cappelli je naglasio da cijeli ovaj zapravo reformski paket turističkih zakona ima zajedničke ciljeve, a to je decentralizirati sustav, depolitizirati ga, profesionalizirati i pridonijeti ravnomjernom razvoju turizma. On je kazao da postojeći zakonski okvir je svojedobno dobro odgovarao potrebama, međutim da sada to više nije slučaj. Predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković je kazao da sustavno dovodimo naš turizam upravo ondje gdje treba biti, a to je u 21. stoljeće. Kazao je da naš turizam treba biti zamašnjak razvoju cjelokupnog gospodarstva i cjelokupnog gospodarstva naše zemlje, svih ostalih djelatnosti, kao i da treba generirati nova radna mjesta. U Spaladium areni se održao 22. međunarodni sajam Sasso. Obuhvaća niz međunarodnih specijaliziranih sajmova. Sajam Sasso je i ove godine ujedno bio centralno mjesto održavanja važnih stručnih događanja, konferencija i gospodarskih skupova. Najznačajniji gospodarski događaj u regiji, 22. međunarodni sajam Sasso, u Spaladium areni je svečano otvorio potpredsjednik vlade i ministar graditeljstva i prostornog uređenja Predrag Štromar. Preko 800 izlagača i brendova iz Poljske, Belgije, Italije, Češke, Mađarske, Slovenije, Bosne i Hercegovine te Hrvatske u naredna 3 dana predstavljaju svoju najvrsniju ponudu. Pokazatelj je ovo da se građevinski sektor u Hrvatskoj oporavlja, zaključio je ministar Štromar. Na ovom sajmu više je onih koji iskazuju svoju ponudu nego što je bilo prošle godine. To govori dovoljno o tome da građevinska industrija raste. Ministarstvo graditeljstva radi intenzivno na subvencioniranim kamatama, radimo na POS-ovim stanovima, radimo na energetskoj učinkovitosti.
Samo 5 milijardi kuna će biti uloženo sljedeće 2 do 3 godine u energetsku učinkovitost. Prava je to niša za poduzetnike koji izlažu na ovom sajmu, podvlače i Štromar, a plaće u građevini rastu. U građevini su bile male plaće, ljudi su odlazili, ali sada kad građevina raste, povećava se broj radnika u građevini, povećavaju se plaće. To nam je cilj. A sa subvencijama stanova i POS-a želimo tim mladim ljudima omogućiti da osim posla imaju i svoj vlastiti dom, da ostaju ovdje u Hrvatskoj. Više od 13.000 mladih obitelji je zahvaljujući POS-u i subvencijama ostalo u Hrvatskoj. Najveći sajam graditeljstva u Hrvatskoj ove godine bilježi rast od preko 26% u broju izlagača i brendova i oslanja se na građevinski sektor, ali i investicije u turizmu. Rast od 26% je potvrda uspješnosti, upornosti, tvrdoglavosti, pa rekao bi čak i dišpeta. I svaka čast i direktorici, njezinim suradnicima što su uspjeli dokazati i nametnuti se u širokome području, ne samo Hrvatskog juga, nego široke regije kao najznačajnija manifestacija u kojemu se samo ne izlaže, nego imamo i savjetovanja, imamo struku na najvišem mogućem razinu koja otvaraju sva pitanja i zapravo premještaju u žarište stvaranja novih radnih mjesta izvan politike, izvan političkog odlučivanja na tamo mjestima kojima ih pripadaju. A to je u biznis, malo, srednje poduzetništvo, u građevinu i sve ono što je zapravo brojkama se dokazuje da idemo naprijed. A idemo naprijed zahvaljujući ovim pokazateljima. U Splitu je samo u ovom trenutku 100 milijuna eura investicija u sektoru turizma, poentira gradonačelnika. U sljedeće 3 godine očekuje 400 milijuna. Naravno da tu treba naći mjeru. A prava mjera se upravo vidi na ovakvim mjestima, kada vidite ono o čemu je govorila i potpredsjednica gospodarske komore, gospođa Čagalj, u svome obraćanju, sve više izlagača sa znakom hrvatske kvalitete. Dakle, nismo samo uvoz i transmisija, nego se ovdje i turizam i građevina postaju generator razvoja i drugih grana, to ono što nam nedostaje. Širenje ovog sajma koincidira s brojem izdanih građevinskih dozvola, zaključila je potpredsjednica Hrvatske gospodarske komore. Ono što radimo, organiziramo 2 okrugla stola zajedno sa Udrugom građevinskih inženjera na danima arhitekata i na danima inženjera građevine. Također radimo i prezentaciju licenci u komunalnom gospodarstvu, posebno kod dimnjačarstva. Posebno bi ovdje istakla i subvencioniranje tvrtki koje sudjeluju na sajmu preko Hrvatske gospodarske komore, a naročito bi istakla tvrtke koje imaju znakove izvorno hrvatsko i znakove hrvatske kvalitete. Tijekom 4 dana trajanja sajma, na 3 izložbena nivoa vidjet ćemo sve što je potrebno za adaptaciju objekata u graditeljstvu, za izgradnju novih objekata, bazena, interijera, eksterijera. Dakle, u 4 dana ljudi će moći dobiti najkvalitetnije informacije za novu građevinsku sezonu. Ja sam tu sa našom firmom koja proizvodi niskoenergetske montažne kuće. Dolazimo iz Donjeg Vakufa iz Bosne i Hercegovine. Tu smo bili prije par godina na sajmu i prošle godine smo ponovo došli. Bili smo jako zadovoljni uspjehom na sajmu te smo ove godine ponovili. Ovogodišnje izdanje sajma će do 27. listopada biti centralno mjesto održavanja važnih stručnih događanja, konferencija i gospodarskih skupova. Tijekom 4 dana trajanja sajma na čak 3 izložbena nivoa, izlagači predstavljaju sve ono što je potrebno za izgradnju objekta od temelja do krova. Sve za gradilište isto kao i za adaptacije objekata kako niskobudžetnih, tako i visokobudžetnih, sve potrebno za bazene, interijere i okućnice. Na Splitskom medicinskom fakultetu svečano je promoviran novi rektor sveučilišta u Splitu, Dragan Ljutić. Na novoj mu je dužnosti osobno čestitao premijer Andrej Plenković, koji je ovom prigodom najavio i veća proračunska sredstva za hrvatska sveučilišta. Novoizabrani rektor sveučilišta u Splitu, Dragan Ljutić, stupio je jučer na dužnost i to obilježio svečanom inauguracijom na koju su između ostalih prisustvovali premijer Andrej Plenković uz nekoliko članova vlade. Evo, prije svega čestitka rektoru Ljutiću na ovoj svečanoj inauguraciji i naravno na ranijem izboru, u njegovom timu, ambicijama koje ima za sveučilište u Splitu da nastavi biti
pokretač izvrsnosti, pokretač konkurentnosti visokog obrazovanja, stvaranja naših mladih visokoobraznih ljudi koji će biti konkurentni na tržištu rada i koji će svojim znanjem pridonijeti razvoju Hrvatske. Vlada Republike Hrvatske, visoko poštujući autonomiju sveučilišta, će svojim aktivnostima pa i povećanjem proračuna nastojati podržavati rad svih sveučilišta, a naravno među njima i sveučilišta u Splitu. Dakle, ja i moji prorektori kroz ovih mjesec dana prikupljamo informacije. Međutim, imamo i cijeli niz kontakata, ne samo sa rektorima sa naših sveučilišta, nego evo, prije tri dana su bili kod nas i kolege sa sveučilišta na moru iz Gdanjska, iz Bresta, iz Kadiza, bili su na Malti, došli u Split. Radi se jedna mreža sveučilišta na moru, dakle posvećeno moru i sve ono što je vezano uz more. Tako da mislim da je perspektiva Splita vrlo blistava, vrlo smo interesantni. Pažnju novinara je posebno privukao dolazak premijera na inauguraciju rektora s kojim je rodbinski povezan. Kao kruni svoje znanstvene, profesionalne karijere i kao liječnik, kao profesor i kao znanstvenik ili kao uspješan menadžer, to što je njegova supruga prva rodica od moje mame, to je na ponos, ja mislim, i meni i njemu. Rektor je u svom govoru istaknuo programske značajke za naredne 4 godine mandata i kazao da će u fokusu njegovog tima biti isključivo studenti. Pa studenti, da im omogućimo adekvatan smještaj, da mogućnost studiranja. Studenti, da im omogućimo apsolutno najsuvremeniji pristup današnjem znanju kroz edukaciju i našeg nastavnog kadra, kroz opremu na fakultetima. I treća stvar, studenti, da im damo i onu treću komponentu. Treća komponenta je sport, umjetnost, kultura, jer mislim da bez toga zapravo nema pravog sveučilišta, jer mi na kraju odgajamo, ili ako hoćemo reći, nadalje odgajamo ljude, a ne samo da pružamo jedno suhoparno znanje. Najavio je rektor Ljutić kako bi se uskoro u Splitu mogao otvoriti studij novinarstva, te istaknuo da je pozicija Splitskog sveučilišta dobra i u svijetu s obzirom na to da su visoko na ljestvici, te kako se mogu pohvaliti da su jedno od najpropulzivnijih sveučilišta u Srednjoj Europi. Rektor Ljutić je podsjetio kako je Splitsko sveučilište bolje od zagrebačkog. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović je izrazio sućut obitelji stradale brucošice iz Čapljine. Dok se osumnjičena za izazivanje prometne nesreće sa smrtnom posljedicom nalazi u pritvoru, ministar najavljuje akcije koje bi mogle rezultirati izmjenom Zakona o sigurnosti na cestama kada su u pitanju recidivisti. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović je sa žaljenjem potvrdio da je policija učinila sve ne bi li isključila iz prometa ranije ove godine 38-godišnjakinju koja je usmrtila nesretnu studenticu iz Čapljine. Radi se o neodgovornoj osobi, dodao je. U posljednjih tjedan dana policija je na području cijele zemlje za upravljačem zatekla više od 40 vozača recidivista. Ovo pitanje se tiče recidivista u našem sustavu sigurnosti prometa na cestama. Ministarstvo unutarnjih poslova ulaže napore, uključujući i ove godine izglasane izmjene upravo u ovom segmentu koji se tiče recidivista, gdje su pooštrene određene mjere vezane za liječničke preglede, također i za skupljanje takozvanih kaznenih bodova zbog kojih se oduzima vozačka dozvola. Što se tiče policije, ona je osobu već ranije evidentirala, izrekla joj je zabranu, međutim očito se radi o neodgovornoj osobi koja, nažalost moram reći, nije jedina. Evo, daću vam podatak da je prošli tjedan u cijeloj Hrvatskoj kroz pojačan nadzor prometa na cestama detektirana 41 osoba recidivist upravo zbog alkohola. Upravo je zato ministar najavio moguće promjene Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Krećemo u jednu širu akciju koja bi trebala možda rezultirati i sa potpuno novim Zakonom o sigurnosti prometa na cestama.
To je problem sa kojim se bavimo, s jedne strane kroz represivne mjere, kroz pojačan nadzor prometa, dakle prošli vikend je više desetaka ljudi isključeno, bit će im sigurno izrečene odgovarajuće sankcije. S druge strane moramo naravno svi skupa raditi u zajednici kako bi se podigla svijest oko važnosti pridržavanja pozitivnih propisa kad govorimo o prometu na cestama, kao što je alkoholizam, tako su i drugi najčešći uzroci prometnih nesreća, a to je brzina, to je distrakcija, odnosno korištenje mobitela u vožnji i tome slično. Na upit da li bi se vozačka dozvola u ovakvim slučajevima trebala trajno oduzimati, ministar je rekao: ja nisam stručnjak da bih o tome govorio, moje osobno mišljenje da. Splićani su i dva dana nakon tragedije u šoku. Žalosno je to što se desilo, tako, ajme roditeljima što su izgubili tako mladu osobu. A ne paze, voze se koluđaci, to nije normalno već. Ja isto vozim, pa pazi. Tragedija, radi pijanih budala. Zbog sumnje u počinjenja kaznenih djela izazivanja prometne nesreće u cestovnom prometu i nepružanja pomoći, 38-godišnjakinja, majka malodobne djece, je danas pritvorena. U početku je tvrdila kako je kobne večeri neko ukrao automobil, no policija uz pomoć iskaza svjedoka s mjesta nesreće brzo dokazala da se radi o lažnom iskazu. Još nije poznato kojom je brzinom oborila nesretnu djevojku. S obzirom da na kolniku nema tragova kočenja, gotovo je sigurno da je brzina bila veća od dozvoljenih 60 km na sat. Zračna luka Split je dočekala svog 3 milijuntog putnika. Nakon dugo očekivane rekonstrukcije, luka će moći primiti i 500.000 putnika više. Solinjanka Iva Mrkonjić-Ljušanin je 3 milijuntna putnica koja je sletjela u zračnu luku Split na povratku sa stručnog skupa u Sofiji u Bugarskoj. Dočekana je sa cvijećem i vrijednim vaučerima koje može iskoristiti za 2 međunarodna leta. Bila sam sa svojom kolegicom na stručnom skupu u Sofiji u Bugarskoj i vraćali smo se preko Frankfurta i doživjeli ovdje na zračnoj luci ovo ugodno iznenađenje. Nagradu će Iva podijeliti sa svom prijateljicom, suputnicom na ovom letu. Naravno da hoću, naravno da nastavimo ovu lijepu avanturu koju smo započeli u Bugarskoj. Puno je destinacija koje su vrijedne za posjetiti, tako da malo ćemo još sjest na balun i odlučiti. Možda Barcelona ili nešto tako, mediteransko vjerojatno. Zračna luka Split je s više od 100 letova dnevno tijekom ljetnih mjeseci povezana izravnim letovima sa 60 europskih zrakoplovnih kompanija, koje Split kao glavno središte Dalmacije povezuje sa 106 destinacija Europe. U proteklih 8 godina Splitska zračna luka je svake godine bilježila porast broja putnika, a njihov je broj porastao od 1,2 milijuna u 2010. godini do prošlogodišnjeg rekorda od 2,8 milijuna, a danas je kroz zračnu luku Split prošao 3 milijuntni putnik. U samo 3 godine smo porasli za čitav 1 milijun putnika i evo završetkom ljetnog reda letenja koji završava sad u nedjelju, praktički smo evo dosegli taj cilj koji smo zamislili ove godine, a bila su dva. Jedan je preći broj putnika od 3 milijuna i nastaviti kontinuirano sa radovima na proširenju i dogradnji putničkog terminala. Radovi na rekonstrukciji i dogradnji putničkog terminala koji se proširuje za dodatnih 35.000 kvadrata, za koje je zračna luka dijelom osigurala vlastita sredstva, trebali bi biti gotovi do sezone 2019. Nama je bitno da iduću top sezonu dočekamo u samom terminalu i to je cilj, a sad ćemo vidjeti koji bi to točno bio datum, inače neće tu biti nekakvog klasično dana, nego ćemo jednostavno, to treba prelaziti shvatiti kao jedan proces. Dakle, mi ćemo jednostavno u jednom trenutku imati, nazovimo to tako, oba terminala u funkciji, i jedan i drugi, i onda ćemo pomalo kroz testiranje ljudi, osoblja i opreme i svega skupa pomalo prelaziti. Niskotroškovni prijevoznici su u Splitu najznačajnija grupacija koja u Resnik dovede čak polovicu putnika. Trend rasta prometa i putnika kao i zrakoplova nastavlja se i u posezoni. Broj putnika je u zadnjih 10 godina više nego udvostručen, iako je praksa da se u zračnim lukama promet udvostruči tijekom 15 godina, što je još jedan dokaz iznimne uspješnosti ove domaće zračne luke.
Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo najzanimljivija ovotjedna događanja. Vlada Republike Hrvatske održala sjednicu u Hvaru. U fokusu bio nacrt novog zakona o otocima. U splitskoj Spaladium areni održano do sada najuspješnije izdanje sajma SASO. Zračna luka Split dočekala je svog 3 milijuntog putnika. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama opet za tjedan dana i ostanite dalje uz naš program. Lijep pozdrav!